Želim dati riječ predsjedniku Zelenskom. On je već povezan. Predsjedniče Zelenski, spremni smo čuti vaš govor. Puno vam hvala na prilici da govorimo ovdje, gospođo Kristalina i gospodine Molpes. Drago mi je što vas sve vidim, drage dame i gospodo. Dragi prijatelji, vrlo sam vam zahvalan na vašoj pažnji prema Ukrajini. Ovih dana naša je država postala žrtva terorističkog napada Rusije. Više od 100 ruskih krstarećih raketa i 50 udarnih bespilotnih letjelica napali su našu civilnu infrastrukturu i elektrane u manje od 2 dana. Ovaj napad namjerno je oštetio oko 1/3 ukrajinske energetske industrije. Puni rat protiv naše zemlje traje više od 230 dana, a čovjek koji je prisvojio Rusiju neće završiti ovaj rat. Potrošit će još desetke i desetke milijardi dolara i pristati na više od jednog napada sve dok ti i ja ne prisilimo Rusiju na mir, s njim ili bez njega. Naša suradnja približava pobjedu Ukrajine. Što više pomoći Ukrajina sada dobije, to će prije ruski rat završiti i pouzdanije ćemo moći jamčiti da se takav brutalni rat neće proširiti na druge zemlje. Zaista cijenim što svi ovo razumijete. Hvala za svu podršku. Zahvaljujem Sjedinjenim državama, predsjedniku Biden i Kongresu na velikoj potpori. 8,5 milijardi dolara usmjereno je na ispunjavanje naših društvenih obveza, isplatu plaća, mirovina i potporu socijalnoj sferi Ukrajine. Zahvaljujem Svjetskoj banci i Međunarodnom monetarnom fondu na njihovom vodstvu na institucionalnoj razini u pružanju pomoći Ukrajini. Hvala Europskoj uniji i našim partnerima koji su pridonijeli stabilizaciji financijske situacije u Ukrajini. Vidite da je Ukrajina dovoljno jaka da izdrži ovaj rat, ali potrebno je biti dosljedan u podršci našoj državi i razvijati postojeće pravce pomoći. Svaki konkretan korak potpore Ukrajini stvarno je smanjenje ruske agresije. Sada vam želim ponuditi još 3 takva koraka. Prvi. Vjerujem da bi bilo korisno kada bismo stvorili koordinacijski format za financijsku potporu Ukrajini po analogiji s onim koji je stvoren u Ramštajnu za potporu obrani. Kristalina Đorđiva i ja razgovarali smo o koordinaciji donatora. Vrijedno je stvoriti stalnu radnu skupinu koja bi se bavila financijskom potporom Ukrajine i učinkovito radila na različitim razinama, na razini međunarodnih donatora i na razini zemalja koje sudjeluju u pomoći. Drugi. Pouzdano pokriće deficita i osiguravanje osnovnih temelja života ljudi. Vidimo da bi ruski teroristički napadi mogli biti intenzivirani. Stoga moramo simetrično intenzivirati suradnju kako bismo pomogli i obnovili uništeno, te kako bismo zajamčili financijsku stabilnost naše države. Znate ove podatke? Ove je godine ruski teror doveo do pada ukrajinske ekonomije za više od 1/3. Isto tako, realna primanja naših ljudi smanjena su za 1/3. Uništeno je na tisuće poduzeća i infrastrukturnih objekata. Milijuni ljudi postali su interno raseljeni. Od sada imamo 2 ključne državne financijske potrebe. To je 38 milijardi dolara za pokrivanje manjka državnog proračuna sljedeće godine. To su plaće, socijalne naknade, mirovine. To je jamstvo života ukrajinskog naroda. Još 17 milijardi dolara, koje je verificirala Svjetska banka i potrebni su za obnovu kritične infrastrukture unutar RDNA. Riječ je o školama, bolnicama, kritičnoj prometnoj i energetskoj infrastrukturi,
kao i oštećenim stambenim objektima. Zapravo sve ono što je Rusiji postalo primarna meta. Potrebni su nam ciljani krediti od 2 milijarde dolara za obnovu elektroenergetske infrastrukture nakon uništenja i širenje izvoza u Europu. Također, s obzirom na kriznu situaciju koju je Rusija stvorila na cijelom kontinentu, potrebni su nam kreditni limiti za kupnju plina i ugljena do sljedeće sezone grijanja. Opseg ove razine potpore je najmanje 5 milijardi dolara. Možda ne morate koristiti ta ograničenja, ali bi trebala biti tu kako bi se osigurala stabilnost. Novi program suradnje s Međunarodnim monetarnim fondom od ključne je važnosti za suzbijanje deficita i jamčenje stabilnosti. Realan volumen do 20 milijardi dolara. Trebali bismo odobriti ovaj program kao izvor pokrića deficita. I treća stvar koju bih vam danas želio ponuditi su konkretni alati za potporu ulaganja u Ukrajinu. Kako bi se pokrenulo gospodarstvo i kako bi poduzeća počela ulagati u Ukrajinu sada, potreban je mehanizam osiguranja od ratnih rizika za nove investicijske projekte. Nadam se da možemo zajedno sa Svjetskom bankom pokrenuti ovaj mehanizam. Drugi element zaštite gospodarske aktivnosti može biti otvaranje granica izvozno-uvoznih agencija za opskrbu Ukrajine opremom od strane partnera. To je ono što može ojačati vaše tvrtke upravo sada, u suradnji s nama. Dame i gospodo, upravo sada, kada nas teroristička država pokušava sve zastrašiti, moramo odgovoriti na ruski teror još jačom, sadržajnijom suradnjom. Ovo je prava zaštita. Naša zajednička obrana je naša zajednička demokracija, naš način života. Teror mora izgubiti, Ukrajina mora pobijediti. Ovo je stvarno uz vašu podršku. Još jednom hvala svima koji pomažu. Slava Ukrajini! Hvala vam puno.